Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, dragi gledatelji, još jedna emisija Novo srce. Radujem se što smo evo u ovom božićnom vremenu ponovno zajedno. Svima još jednom čestitam Božić, a posebno svim vjernicima koji slave po julijanskom kalendaru. Drago mi isto tako da je danas sa mnom u studiju moja draga prijateljica Tanja Popec, urednica vjerskog programa na Hrvatskom katoličkom radiju. Draga Tanja, dobrodošla u emisiju Novo srce. Dragi fra Ivane, još bolje te našla. Hvaljen Isus i Marija i pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Evo, radujem se da smo zajedno danas. Još je evo božićno vrijeme. Puno toga se, vjerujem, i u tvome životu kroz ovo vrijeme događa i događalo. Puno emisija, puno različitih susreta. Ali evo, vjerujem da i onaj obiteljski susret je isto tako važan. Pa evo malo, kako je Tanja Popec proslavila Božić i kako je ovo negdje i u svojoj obitelji doživjela upravo tu radost dolaska Isusa Krista? Nakon svih priprema koje su bile potrebne na katoličkom radiju, imala sam zaista prekrasan Božić onako kako sam ga željela. Dočekala sam ga u mojoj katedrali u Molvama, odnosno u Župnoj crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Molvama, koja je crkva moga djetinjstva. Ta župa i svetište Majke Božje Molvarske je moj prvi dom, crkveni dom, tamo sam krštena, tamo pripada cijela moja obitelj. I kad sam na ponoćku ušla u tu prekrasnu crkvu, prekrasno okićenu, raspjevanu, srce je bilo kod kuće. Evo. A nakon toga došlo je tradicionalno obiteljski, kako to obično biva. Ja sam uvijek Bogu zahvalna kad uspijem sve nekako posložiti da mogu Božić provesti sa svojom obitelji, roditeljima, sestričnama, djedom. Ove godine sam izgubila baku, pa je nekako taj Božić bio malo s jednim nedostatkom, ali smo se trudili imati sva ona pravila tradicije koje je čuvala baka i kako nas je baka odgojila. Tako da sam imala prekrasne obiteljske blagdane. Bog mi je napunio srce i sad možemo dalje. Sad idemo dalje. Evo, hvala ti i na ovome, jer doista obitelj je zapravo središte. Pa evo, i Božić je zapravo blagdan obitelji. Promatramo Mariju, Josipa, Isusa koji je središte njihove ljubavi, Isusa kojeg daruju svima nama. A evo, vjerujem da i ti u svome životu si upravo tog Isusa primila u svojoj obitelji. I evo nekako možda i taj jedan slijed, jer sam vidio zapravo i život negdje tamo na grobniku, pa dalje. Evo, pa i to je zanimljivo, da ljudi upoznaju evo, Tanju Popec. Pa moj život je stvarno jedna prekrasna Božja priča. Ja jesam rođena u Rijeci, ali 40 dana nakon rođenja krštena sam u Molvama. Upravo kod Majke Božje Molvarske, koja je čuvarica moje obitelji i svi smo mi kršteni tamo. I kao što sam rekla, to je naš prvi dom, naša crkva, naša kućna crkva, sve pripada tome svetištu. I sve moje važne odluke i teški trenuci bili su pred Majkom Božjom riješeni, u njezine ruke položeni, njezinom zagrljaju povjereni itd. Tako da je ona čuvarica moje obitelji, eto moje molve i moji fratri, konventualci. Da, pa evo lijepo, rekli bismo, Marija prati zapravo tako, tvoj život od samog početka. To je sigurno. Kažem, sve moje velike odluke su ondje, a ja sam dijete tradicionalne obitelji. Moji su roditelji u Rijeci mene učili i moliti, i odlaziti u crkvu itd. Rijeka je bila jedna sredina gdje se to tada nije prakticiralo, međutim, moji su roditelji u kući postavili pravila, sve se znalo kako se blagdani slave, zašto se moli. A ja sam išla u vrtić, u Podhumu, dakle to je na Grobniku. Vrtić se zvao Tri Skojevke. I meni nikako nije bilo jasno kakav je to naziv za vrtić. Ja sam to uvijek zvala Kolijevke. Ja? Da, to mi je bilo logično. Da. I kako sam ja za praznike odlazila kod bake i prabake, one su mene učile moliti krunicu, moliti prije jela, poslije jela itd. I sad ja nakon 2-3 tjedna provedena kod bake dođem u vrtić Tri Skojevke i kažem, a prije jela se treba pomoliti. Jeli? To je bio šok, naravno. Roditelji su pozvani na razgovor da neka to ipak ostane kod kuće, ti običaj i tako. Međutim, ja sam i dalje nekako tu svoju žicu i sa svojim lutkicama imala molitve i tako. Danas, kraj mjesta gdje je bio vrtić Tri Skojevke,
stoji crkva Svetog Maksimilijana Kolbea. Predivno. I kad sam ja vidjela da se to gradi i da je Kolbe došao tamo, to je župa Jelenje, župa Svetog Mihovila, ja sam toliko bila sretna. Ja sam samo gledala, Bože, koliko si velik u tim čudesnim dijelima i koliko sam ti ja zahvalna što si meni pokazao tako neke nevjerojatne stvari, ali nikad me nisu bile razumljive ni skojevke, ni zvijezde, ni ti neki spomenici. Ja sam uvijek pitala, a zašto, zašto, zašto? Ja sam znala, moja molitva, moja gospa, moja obitelj, to je bilo to. Ma zapravo predivno, jel da je Maksimilijan Kolbe zapravo bezgrešna i evo, stvarno je čudesno. Ja sam stvarno Bogu zahvalna što mi je pokazao kako djeluje u tako, kroz 3 desetljeća, koliko je čudesne stvari napravio, koliko je stvari promijenio. Pa lijepo, evo, stvarno, baš predivno. Reci mi, evo, nakon dolaska, naravno, i u molve i škole i tako, što je ono zapravo što obilježilo možda, evo, i taj jedan rad, možda i u pripremi, evo, do ovoga trenutka kada djeluješ upravo u medijima, na radiju, na osobit način? Ja sam Bogu opet zahvalna jer mi je ispunio san. Otkad znam za sebe, ja sam htjela biti novinarka i spikerica. Najprije je mikrofon bila mamina četka za kosu ili one bočice od fruteka, pa sam uvijek nekako imitirala vremensku prognozu, pa tetu Helgu i tako dalje. I Helga Vlahović je meni, otkad znam za sebe, bila uzor dame, voditeljice, spikerice. Ja sam uvijek htjela biti kao ona. Onda je došao Domovinski rat i ja sam s divljenjem gledala dnevnike, jer su me novinari koji su se javljali sa ratišta oduševljavali. I ja sam htjela biti kao oni. To je bilo 90-ih godina. Mi smo se preselili u Podravinu iz Rijeke, točnije u Đurđevac. I na lokalnom radiju pružila se prilika da radim tako neke novinarske poslove, od onih anketa kolika je cijena graha na tržnici, do nekakvih zamjena kolegama koji su odlazili na terene. Ja sam zavoljela taj posao. I za razliku od mojih drugih kolega, ja sam cijelu srednju školu provela radeći i odlazeći u školu. Još sam plesala folklor, uglavnom nikad nisam bila kod kuće, a pozornica i mikrofon bili su sastavni dio moga života. Dok nisam vodila neki program ili imala nastup sa folklorom, vodila bih neku radijsku emisiju i tako. I radio je postao moja prva ljubav. Ja nisam nikad odlazila u disko klubove jer subotom navečer sam radila noćni program. Tako da je to bila moja zabava. Da. Ja sam to zaista voljela. I moj najveći šok je bio kad sam došla u Zagreb. Ajme, gdje ću raditi? Gospodine Bože, molim te, providi mi nekako da ja nastavim dalje. Ti znaš koliko ja volim radio. To je zapravo dolazak na studij. Dolazak na studij, tako 96. Uh-huh, uh-huh. I moja molitva je bila uporna godinu dana. Ja sam istina tjedan dana studirala, za vikend bih odlazila kući raditi ili imati neki nastup. I onda je gospodin pokrenuo katolički radio. Ja sam rekla, Bože, ti znaš da je meni iz malog sela nemoguće doći na katolički radio, ali ako je tvoja volja, ti ćeš nekako otvoriti put. I zaista je otvorio put, opet Božje čudo u mome životu. Tu sam zahvalna za profesora Tenšeka koji je bio moje ohrabrenje, potpora, pogotovo tih prvih nekako mjeseci. Znate, ono, kad dođe neko sa sela iz male sredine u grad kao što je Zagreb, ima osjećaj da nema nigdje nikoga. Ali dobri Bog je taj koji otvara putove, tako da sam ja nastavila i studirati i opet raditi, najprije kao vanjska suradnica. I onda po završetku studija dobila sam posao i eto, postala sam urednica vjerskog programa u godini 100. pohoda pape Ivana Pavla II. Točno 3 mjeseca prije njegova dolaska u Hrvatsku. Kad sam samo imala pred sobom zadatak, treba pokriti ne jedan, nego 5 dana papinoga pohoda. Kako, što, nemam pojma. To je bilo tako sve zbrkano. Kako ćemo to ostvariti? Međutim, opet je Bog vodio, providio ljude, otvorio putove. Tako da ja od tada svjedočim zaista prekrasnim čudima providnosti. Gdje su moje nemoći, gdje su moje slabosti, gdje je možda moje pitanje koje je redovito. Bože, kako ću ja to? Ja? Da, što sad? Što sad? Dalje ne znam. Onda on tako dođe i tako čudesno vodi, evo, sve ove godine. Evo, vjerujem, spomenula si i profesora Tenšeka, ali zapravo koliko su, evo, neki ljudi koji su svakako uvijek važni negdje u životu svakoga od nas, jer nam zapravo po tim ljudima onda gospodin i progovori i otvori neke puteve za koje možda nismo ni znali da postoje. Ja samo molim Boga da ja znam slušati.
jer nekad sam toliko usmjerena na to što ja mogu, odnosno što ne mogu, da mi promakne što mi je netko rekao i uvijek volim nekako na kraju dana izanalizirati koga sam srela, pa zašto mi je ovaj rekao to, pa zašto mi je došao ovakav mail, pa zašto je zvao baš ovaj slušatelj i tako. I zaista je to jedan dar koji mi u medijima moramo izmoliti da znamo slušati druge, ali i nadahnuće koje nam Bog daje. Jer ova naša priča nije naš posao, nije naša karijera i radosna vijest nije naš sadržaj koji smo mi smislili, nego blago koje nam je povjereno i onaj koga hoće da ga prenosimo, on zna kako će nas nadahnjivati i usmjeravati. Slušanje je umijeće nekakvog vjernog rada na ovom našem medijskom polju. Ali predivno si ovo zapravo i rekla, jer to nije samo neki posao. Ne. Jer to je navještaj, doista, to je evangelizacija, to je donošenje Krista zapravo putem medija i vjerujem da tu imaš veliko iskustvo i svjedočanstvo ljudi koji te onda zovu ili koji te susreću. Ali evo, vjerujem, posebno spomenula si i dolazak pape. Znači, koliko je tu važnost općenito medija? Znači, ovo je Hrvatski katolički radio, ali mi smo vidjeli zapravo i svi mediji su se onda pokrenuli i kasnije kad je i Papa Benedikt dolazio. Znači, jednostavno, mediji imaju jednu strašno veliku ulogu u tome. I sada prikazati, prenijeti to na način, evo, kako to i radi Hrvatski katolički radio, ja mislim da je to zapravo ta nova evangelizacija putem medija. Ja znam da naši slušatelji osobito u određeno doba godine od nas očekuju više. Pogotovo u nekim događajima, recimo nikada neću zaboraviti smrt Ivana Pavla. To je nekako našoj generaciji bilo prvo takvo iskustvo jer nismo imali mentore koji bi nas mogli voditi kroz priču što se događa u crkvi kad papa umre, kako to ide do konklava i tako dalje. To je nastao jedan veliki šok, iako smo mi znali što će i kako biti. Pripremili smo ono osnovno što je za prvih par sati bilo moguće pripremiti. Ali kako cijeli taj postupak ide, prvi puta smo svi kao ekipa prolazili kroz to. I očekivanja slušatelja su bila uistinu velika i mi smo se zaista trudili. Ne bismo mogli da u našoj priči, u našem radiju svatko funkcionira kao samostalna zvijezda. I ja sam Bogu zahvalna što ja jesam urednica, ali imam prekrasnu ekipu i ja bez mojih suradnika, kako ovih u Zagrebu, tako i onih po cijeloj Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i u Vatikanu, ne bih bila ništa. I mi volimo reći i da nemamo počasnoga urednika, samoga gospodina koji proviđa i nadahnjuje, mi bismo bili samo tek obični radnici i mašine u toj cijeloj priči. Dakle, slušatelji očekuju, imamo odgovoran trenutak, moramo biti koncentrirani, moramo biti 100% uronjeni. Pogotovo u povlaštenim tim nekim i događajima i momentima i nema radnog vremena. Ja znam da je to nekada i teško i obitelji su kod kuće i kolege imaju djecu, malu, veliku i tu su školske brige, ali biti u službi radosne vijesti ipak je više od radnog vremena jer nije to samo prenijeti novinarsko znanje, odnosno novinarskim vještinama oblikovati neki sadržaj, nego mu dati dušu. Ja sam uvjerena i iz godine u godinu sve više da naši slušatelji preko radija čuju našu dušu. Istina jest da je internet popularan, da su društvene mreže popularne, ali radio daje glas i slušatelji preko toga glasa imaju sliku cijele osobe. Oni tom glasu vjeruju ili ne vjeruju. Oni razgovaraju možda sa svojim radioprijemnikom i osjete da je taj glas tu samo za njih. Koliki su slušatelji sami i mi smo im jedino društvo, pogotovo kada je glas slika cijele osobe. Dakle, tu je ulaganje u sebe, tu je vjernost Isusu Kristu kroz privatni život, jer ne možemo mi drugima dati nešto što sami nemamo. I ako se mi njime ne hranimo, a što smo mi bez njega? Možemo biti medijski profesionalci, ali bez duše. Da. Nećemo biti uvjerljivi, nećemo dopirati do srdaca ljudi. I ja znam, nekad si i dopustim i emocije, pogotovo u nekakvim prijenosima, bilo kad je bio pitanju papin sprovod ili izbor novog pape ili beatifikacija i kanonizacija Ivana Pavla II, što su bili moji profesionalni snovi i nekako jedan plafon koji sam profesionalno željela ostvariti zajedno sa svojom ekipom. Ja nisam mogla da nisam emotivna. Da. Tako da volim slušateljima prenijeti emocije i one lijepe i one dirljive. Ako je neki trenutak takav,
da oni osjete da smo mi ljudi, da smo mi tu za njih i da jesmo možda negdje slabi, ali zato Bog djeluje i tamo gdje mi ne možemo, onda On stvarno čini čudesne stvari. Evo, htjela bih ovdje iskoristiti jedan primjer fra Ivane, koji mi je isto tako u sjećanju zato što se događao uz blagdan Bezgrešne, naime dan prije umro, naš dragi fra Zvijezdan Linić. I sad nastao je onaj trenutak, Bože, kad umre netko od naših suradnika, uvijek volimo pripremiti neku emisiju, neki in memoriam i tako. I meni je bila gužva već zbog nekih drugih stvari, ali želim pripremiti neku emisiju koju ću od silnih tema. I slučajnim izborom nekako dođem ja do emisije u kojoj on govori o bolesti, o sakramentu bolesničkog pomazanja i tako. I ja pustim tu reprizu i jurim u Samobor, jeli, na bdijenje koje je bilo. I dođem drugi dan i zove slušateljica i kaže: znate, mi u kući imamo baku koja umire već 2 tjedna u nemiru i tako dalje. I mi smo joj pustili onu emisiju koju ste vi sinoć stavili, Znakovi vremena sa fra Zvijezdanom. I znate, ona je nakon toga pozvala svećenika i umrla u miru. Ja sam zastala, ono, Bože, ti znaš da sam ja tražila što mi je prvo pri ruci. Što mogu pustiti bez previše montaže, ali ti si se pobrinuo da taj sadržaj koji sam ja nekako slučajno izdvojila promijeni nečiji život. Promijenila se obitelj, kasnije smo mi još ostali u kontaktu. I ja sam toliko puta zadivljena kako Bog preko nas djeluje i koliko silno povjerenja ima, onda se uplašim nekad tog povjerenja. Kažem, Bože, nemoj toliko. Ali zahvalna sam zaista za sve. Da, da, predivno, predivno. Recimo, evo, malo smo spomenuli svetog Ivana Pavla II. Vjerujem, ne samo radi onoga što je početak nekako možda i tvoje službe zapravo na Hrvatskom katoličkom radiju, nego baš da je negdje i pratio, evo, vjerojatno, i tvoj život, da si nosila papu Ivana Pavla II. U svom životu. Meni je Ivan Pavao II. Svetac moga života. I sada ću reći jedno svjedočanstvo, ali odmah molim gledatelje da me ne žale, i nemoj me ti žaliti, jer to nije za žaliti, to je za slaviti Boga. Dakle, studirala sam teologiju, sve sam naučila što je trebalo naučiti i tako dalje. Pratila sam njega kroz njegove enciklike i sve ono što smo trebali za vrijeme studija. Međutim, Bog mi je promijenio život kad sam se razboljela. Najprije je to bilo 2007. pa onda 2011. I tako, potpuno je promijenio moj život. Srušio je sve moje snove i dao mi scenarij koji nikad nikome ne bih poželjela. Ali, nekako mi je u sjećanju ostalo umiranje Ivana Pavla i kako se on nosio sa trpljenjem. Njegova poruka, spasonosno trpljenje i poruka bolesnicima, pogotovo tih nekako zadnjih godina njegovog života, je postala moja osobna poruka. I ja sam se samo uhvatila za njega i ja sam se molila za čudo, ali ne da ozdravim i da se dogodi nekakav spektakl, nego samo da u vjeri prođem kroz bolest koju mi je Gospodin dao. I ja sam tako Bogu zahvalna što sam bila bolesna, koliko god to nekome čudno zvučalo, zato što je moja bol meni bila poticaj da sve ono što sam učila u teologiji, osobito u sakramentima, sakramentu pomazanja, ja sada primjenim na sebe. I ja i sada pamtim svoje prvo slavlje sakramenta bolesničkog pomazanja i onaj tekst kada svećenik govori: blago crkve, snaga vjere crkve, na tebe tim imenom pa kad te oslovljava, pa maže ti ruke svetim uljem i tako dalje. Ja znam koja je to bila moja snaga i kako je mene Gospodin čudesno izbavio iz tjeskobe, kako će završiti moja ta prva bolest i moj prvi tumor i tako. I ja samo znam da sam se ja u bolnici držala za sliku Ivana Pavla. I to je bilo to. I dobro, super smo mi to prošli, čudesno je sve dobro završilo i tako dalje. Ja sam rekla, bila mi je to prva opomena pred isključenje, jer sam malo pretjerala u nekim stvarima, nisam pazila na sebe i tako. Ali od tada je Ivan Pavao II. Postao moj svetac i njegova patnja i njegovo trpljenje je za mene bila najbolja poruka. Pojavilo se drugi puta, moja druga opomena pred isključenje. Ja sam samo molila, dobro, idemo, opet mi providi način pripreme za tu bolest, kako ti to želiš, kako Gospodin želi. I opet sam imala prekrasan sakrament bolesničkog pomazanja. Ja sam toliko sretna što sam to iskusila.
I noć prije moje operacije nisam molila za sebe, nego za liječnika koji je u trenutku operacije morao donijeti jednu tešku odluku. I to jutro kad sam ja išla na operaciju, 5. siječnja 2011. ja sam samo doktora željela vidjeti da mu kažem: doktore, ja sam molila za vas, ne za sebe, da donesete odluku i neka Ivan Pavao II. Bude s vama. I jedino što sam nosila u operacijsku salu sa sobom je sličica Ivana Pavla. I probudim se ja nakon operacije i prva poruka koja mi je došla na SMS, znači to je bilo 2011. 5. siječnja, od našeg dopisnika iz Vatikana, glasi ovako, pamtim je dan danas: ustani i hodi raditi, Ivan Pavao II. Bit će blaženim. Tjedan dana nakon toga je papa potpisao dekret o njegovoj beatifikaciji. Ja sam samo plakala od sreće, ja sam Bogu zahvaljivala, to je meni bila potvrda njegove svetosti. I zato kad god se spomene Ivan Pavao II. I što god je o njemu vezano, meni duša nekako poleti. Ja opet Bogu zahvaljujem što mi je po mojoj patnji tako strašno promijenio život, ali toliko mi je čuda pokazao, toliko dobrih ljudi stavio na moj put, toliko oživio moju vjeru. Istina, donese i kušnje. Ali idemo dalje. Ali, opet, da. Ivan Pavao II. Evo, lijepo, drago me da si ovo podijelila s našim gledateljima, jer vjerujem, evo, i mnogi koji nas prate, možda prolaze neke situacije, evo, ali doista, evo, uvijek negdje to pouzdanje. Gospodin najbolje zna i Gospodin je onaj koji doista vodi svakoga od nas. I tu negdje, evo, treba svakako otvoriti svoje srce, znači ne gubiti povjerenje, ne gubiti negdje i tu nadu. Gospodin može okrenuti sve na dobro. To je sigurno. Pa evo, drago me zbilja da si i ovo, evo, iz svog osobnog života podijelila s nama. Ali samo da me nitko ne žali, jer ovo nije za žaliti, ovo je za zahvaljivati. Ovo je za slavlje, tako si i rekla. I doista, evo, ne samo baš ono proslaviti Boga svojim životom, ali evo, treba i reći, evo, tu su i ti naši sveci koji nas prate, a svakako, evo, i meni osobno, jedan od dražih je upravo sveti Ivan Pavao II. I evo, kad si govorila, ja se sjećam, znači, ja sam bio u Rimu kada se dogodio prijelaz Ivana Pavla II., znači subota naveče, milosrdni Isus, onda nedjelja milosrdnog Isusa, ali doista to je bilo jedno posebno, jedno ozračje. Znači, toliko svetosti u svemu tome, toliko tog jednog mira, te jedne miline, to ljudi jednostavno neće, vjerujem, nikad zaboraviti. Jer nešto se dogodilo, nešto što je bilo Božje. A vjerujem da se to zapravo i doživi kada se čovjek preda Gospodinu, kada potpuno negdje preda svoj život. I vjerujem da si negdje i tu osobno doživjela upravo to predanje, jel? To je sigurno i to je ono što je oživjelo sve ono što sam ja učila. Dakle, studij teologije ne jamči vjeru, živu vjeru, nego susret sa križem, zaista i sa živim Bogom, možda u najtežim situacijama života, u bolesti, gubitku ili nečemu, to jamči živu vjeru i živoga Boga. Ja sam silno zahvalna mojim profesorima koji su mi stvarno pokazali ljepotu crkve, baštinu teologije i tako dalje, dali sadržaj. Ali taj sadržaj sam mogla upotrijebiti i zaista nekako i na slušatelje i na čitatelje prenijeti to iskustvo kad je ono prošlo kroz mene. I jako mi je žao kada se ljudi boje sakramenta bolesničkog pomazanja. Ja ga beskreno volim i svima ga preporučam i ohrabrujem i na sakrament pomazanja i na sakramente Euharistije, prije toga pomirenja. To je baština, to je naša snaga. Naravno. Bez toga, ako to ne koristimo, nećemo biti snaga ovoga svijeta. Reci mi, Tanja, tu se onda dogodilo zapravo to novo srce. Je. I kada sam vidjela da ću vam novo srce, evo kao biblijski light motiv ove naše emisije, da, u mojoj bolesti se dogodilo moje novo srce i ne samo moje, nego i moje obitelji. Evo, Bogu. I znam da mi je bila tako prekrasna svećanost kad je svećenik donio pričest u moj stan. Ja sam isto tako bila sretna, prvi put sam to iskusila, makar znam za pohode starima, bolesnima i nemoćnima, ali sad se meni to dogodilo, bilo je božićno vrijeme, ja sam toliko Bogu zahvalna što je živ, što je prisutan u mom životu, što se pokazuje po mojim suradnicima, po čudesnim nadahnućima, po djelima koje proviđa, po dobrim ljudima koje mi donosi, po situacijama kad ja kažem ja sad više ne mogu, sad ajde ti,
onda treba proći par dana pomoć. I onda se dogodi nešto čudesno da. I tako. Bogu hvala. Evo, hvala lijepa. Evo, malo smo isto tako spomenuli, evo, svakako neke emisije koje vodiš, doista su emisije koje navještaju Krista. Evo, sutra je dan Gospodnji, tu smo evo nekad i zajedno i zahvaljujem te evo, što me isto tako pozoveš u tu emisiju, jer to je doista ona bliža priprava zapravo za mnoge koji slušaju upravo tu emisiju, da bi se evo pripremili za ono nedeljno slavlje, da bi zapravo susreli Krista, da bi čuli njegovu poruku, njegovu riječ. Pa evo, tu si ugostila puno evo i svećenika, biskupa. Pa kakva su iskustva evo upravo samo po toj emisiji? Naravno, tu su i druge emisije, ali evo, ta emisija je nekako ono baš priprema za nedeljno slavlje. Najprije ti zahvaljujem što rado dođeš u tu moju emisiju. A drugo, tu emisiju radim već 18 godina. I uvijek je nova, odnosno trudim se nekako da bude nova. I nemoguće je reprizirati misno slavlje, pa je nemoguće reprizirati tu emisiju. Ta emisija nema godišnjega odmora jer svaki tjedan je nedjelja i u njoj se pripremamo zaista za susret sa riječi Božjom. I koliko god ja unaprijed svojim gostima pošaljem pitanja, uvijek me Gospodin iznenadi pa razgovor ode u nekom posebnom smjeru, jer i gosta i mene u tom trenutku nadahne nešto što smatramo nekako jačim od onoga što smo predvidjeli unaprijed i što želimo prenijeti našim slušateljima. Opet sam Bogu zahvalna što mi je nekako providio da to radim, jer tako i sebe mogu pripremiti za svaku nedjelju, pa da dođem na misu i onda zaista budem nekako sabrana za riječ Božju. Istina, nekad bude teško, jer svećenik nekad na misi zna i promašiti propovijed, a ja znam što bi trebao reći. Ali dobro, zato postoji emisija Sutra je dan Gospodnji, da se pripremimo. Ali kako biram goste? Stvarno mi nekad opet providnost dodijeli. Biram po datumima, možda po nekim događajima, tako neke su stvari zadane koje se tijekom godine moraju pratiti, ali nekad me opet providnost iznenadi s prekrasnim ljudima i zahvalna sam za one emisije koje za vrijeme snimanja postaju i meni duhovna obnova. Recimo, jedan od takvih je bio pater Vjenceslav Mihetec, karmeličanin, koji je uvijek imao neku poruku za mene, odnosno Bog je znao s kojim sam ja raspoloženjem došla u emisiju i koju je rečenicu pater trebao meni reći da ja to opet doživim, proživim i da iz toga opet nešto dam našim slušateljima. Tako da družiti se s Božjom riječi svaki dan je uvijek novi izazov i mogu ja prostudirati Sveto pismo koliko god godina na teologiji, ali uvijek je neka rečenica posebna i uvijek je neka iznova moja. Da. Evo, htio bih isto nešto i nekako i osobno ti zahvaliti, jer se, ono, rekla si kad govoriš, onda ljudi slušaju. Pa ja sam evo više puta i slušao neke emisije koje su bile povezane s našim ljudima koji žive u Bosni i Hercegovini. Meni je to jako drago, ta tvoja ljubav i pažnja prema ljudima koji su izvan domovine. I evo, vidim koliko zapravo i njima to znači i našim biskupima koji su u Bosni i Hercegovini. Pa evo, osobno si sama sudjelovao u mnogim tim projektima, pa možeš podijeliti s nama upravo i tu svoju ljubav, evo, konkretno prema Bosni i Hercegovini. Revane, hvala ti za ovo pitanje, zato što mi je srce odmah puno kad se spomene Bosna i Hercegovina. Ja volim Bosnu i Hercegovinu, iako nisam odande, ali volim reći da sam kupreška kuma, pa se i to računa. Na jedan čudesan način opet sam postala kuma djetetu za koje smo molili po zagovoru Ivana Pavla II. Nakon 12 godina jednom bračnom paru i tako. I opet čudo pred mojim očima. Ali Bosnu i Hercegovinu sam otkrila kao novinarka prateći projekt Što je Hrvatima Bosna i Hercegovina. To je bilo 2002. 2003. i tako dalje. I nekako su me slali na te terene i meni je to postalo otkriće. Zatim su me biskupi i kardinal Puljić prihvatili sa beskrajnim povjerenjem, svećenici, Franjevci, bilo Bosne Srebrene, bilo Hercegovačke provincije. Ja sam se, kao netko, eto, padobranac, među njima počela osjećati kao kod kuće. I divila sam se njihovoj patnji,
teškoćama, kako ih nose i koliko su jaki. I dan danas se divim. Koliko je tu vjera zapravo. Dan danas se divim toj vjeri, toj domišljatosti, toj otvorenosti i dan danas sam im zahvalna na povjerenju. Znam reći biskupima da čitam tako nekad i njihove duhovne vježbe i to pa se šlepam na njihove propovjedi. Jel? Iako moram reći da sam zahvalna i našim biskupima jer ja ne bih bila urednica vjerskog programa Katoličkog radija da nemam povjerenje biskupa HBK. Ali otvorenost Bosni i Hercegovini zaista je nastala tako što sam pratila njihovu bol i njihovu borbu i njihov opstanak. Upoznala sam prekrasne ljude, dogodile su mi se prekrasne stvari kroz crkvu. I zato beskreno volim crkvu u Bosni i Hercegovini, a oni su me toliko dirnuli time što su me izabrali da vodim program na Koševu prošle godine kada je Papa Franjo bio ondje. I kada su me pozvali, ja sam mislila da tu neka šala. Mislim, u redu, vi mene zovete, ali toliki su voditelji u Bosni i Hercegovini. I rekli su mi jednostavno želimo pokazati zajedništvo Hrvatske i BiH i želimo da ti budeš predstavnica Hrvatske. Kolega koji je bio suvoditelj, on je bio kao predstavnik Bosne i Hercegovine. I nikad me nitko tako nije počastio kao crkva u Bosni i Hercegovini tim izborom da vodim predprogram na Koševu i da imam čast reći Bienvenido Santo Padre. Predivno, predivno. Evo, to je zapravo nešto evo, što stvarno samo Bog može evo, nekako otvoriti i složiti. Ali i to je zapravo i odgovor na ono što evo, i ti u svojoj ljubavi zapravo prema našim ljudima koji žive u Bosni i Hercegovini. I to se osjeti recimo i u emisijama kad ljudi nazovu i vjerujem da i osobno imaš predivnih iskustava. Pa evo, to je sve nekako zahvaljujući upravo evo, mediju. Znači, ljudi su te kroz to prepoznali i tu te negdje doživljavaju kao onu koja prenosi taj glas crkve, kao glas evanđelja. I rekli smo, evo, nije svakako samo neki posao, nego doista to je, možemo reći, Božji posao. Jel? To je Božji posao i ja nekako uvijek volim reći da smo mi most. Kažu mi kolege, pazi sa tom riječi. Ja volim pjesmu, recimo, Ljube Vukovića koju je napisala Tajana Šarić, Mostovi. Ona je nekako meni uvijek duhovna obnova kad je čujem uz molitvu vojnika, jel, Franjevačkog benda. Volim tu pjesmu i mi stvarno jesmo mostovi, ali moramo biti stabilni mostovi da bismo povezivali ljude sa Božjim sadržajem koji mi imamo. Da bismo ih povezivali sa onim što je istinito, dobro, vrijedno, vjerodostojno, uvjerljivo, autentično i spasonosno. Voljela bih nekako da postanemo svjesni mi koji smo na ovom medijskom prostoru da mlakost ne prolazi, da naučeno gradivo ne prolazi, da suhe propovjedi ne prolaze, nego samo ono autentično, vjerodostojno. Tužna sam kad vidim promašene propovjedi. I žao mi je da to moram reći, ali ne možemo se praviti da se to ne događa. Tužna sam kad se riječ Božja ispolitizira, jer Isus traži da njega navijestimo, a o drugim problemima možemo razgovarati na druge načine. Postoje mediji, postoje tribine, postoje konferencije za novinare gdje možemo problematizirati što god. Ali Isusa Krista sakriti u ime nekih svojih interesa, to nije pošteno i to je izdaja radosne vijesti. I zato bih voljela da više razmišljamo o tome hoćemo li dobiti Božji like nego li ljudski like. Da. Hoće li neki status na fejsu imati like ljudi danas, a sutra ne? A što će zapravo reći Bog? Koliko ima žara u nama? Kroz moj posao, koji je opet i više od posla i ima svoju naravno cijenu, osjetila sam i dan danas to osjećam, bez obzira što sam pola života u ovoj priči, onaj žar. I onda se uvijek sjetim Isusovih učenika kad su išli u Emaus, kad su zaključili, pa nije li gorjelo srce u nama? Ja sam tako sretna s mojim suradnicima. Oni mene nazovu u 9, u 10, nebitno koji dan je. E, imam ideju. Ili ja njih nazovem. Imam ideju za to i to, možemo li tako i tako. I srce u nama gori dok tu ideju ne realiziramo. To je to. I tako je bilo i sa Laudatom, tako je i sa HKR-om. I daj Bože tih ideja i toga žara ne može se sve staviti u radno vrijeme. Ali evo, moramo biti otvoreni, opet slušati nadahnuće, pratiti znakove vremena. Da, da, da.
Tanja, evo, hvala ti od srca zbilja što si bila ovdje sa mnom i što si bila sa svima nama. Evo, na početku smo 2017. godine, pa možda evo jednu poruku, onako radijsku poruku. Radijsku, sa televizijskim licima. Sa televizijskim kamerama. Da, moja je želja da na početku godine uvijek kad donosimo dobre odluke da budemo zahvalni. Jer vidim da ljudi previše vremena troše žaleći za nečim što nemaju, a ne primjećuju ono što imaju. Tako, idemo biti zahvalni za svaki novi dan, za svaku sitnicu. Bog tolika čuda čini i u našim susretima i u trpljenjima. Idemo biti otvoreni njegove milosti, zahvalnosti. Jer koliko god to sad strašno zvučalo, nikad se ne zna koji je dan posljednji. Ali idemo ga stvarno svaki dan proživjeti s punim plućima, zahvalni za svaku priliku, za svako Božje očitovanje u našemu životu. Idemo mu biti vjerni, jer onda ćemo stvarati nešto dobro na ovoj zemlji. A zemlja, Hrvatska, ali i cijeli svijet, vapi za dobrim ljudima i za dobrom koje mijenja sve. Evo, u tom duhu zahvalnosti ja ti od srca zahvaljujem još jednom. Zahvaljujem, dragi gledatelji, i vama što pratite Novo srce, što pratite evo i Laudato televiziju i Hrvatski katolički radio, Radio Mariju i tolike druge naše medije koje prenose upravo tu živu Božju riječ. Hvala vam na molitvama. Neka vas evo mali Isus čuva i štiti. Neka vas Gospodin blagoslovi. Neka vas svojim mirom ispuni i neka vas On prati kroz ovu novu godinu. Bog vas blagoslovio i svima od srca želim mir i dobro.